Nisi mene trebao snimat. Ako ne voliš i nećeš. I vi ste isto rekli, hoćete za umrle, jel? Nije za umrle, za obitelj. Za obitelj. Pa ćemo onda. Ovo su vam novi vjernici. Sve mi vozi. Pa zato i imaš Ovo ti pokazao.
Možete vi sjest dok ne počne, nisam se ako može sjest. Blagoslovljen budi Bog Otac, jednorođeni Božji Sin i Sveti Duh za milosrđe koje nam je iskazano. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Milost Gospodina našeg Isusa Hrista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Draga braća i sestre, evo okupili smo se danas u Božji hram, crkvu Božju, na veliku našu svetkovinu Presvetog Trojstva, na svetkovinu kada jednim danom u godini na poseban način štujemo i klanjamo se i slavimo naše Presveto Trojstvo, Boga u tri božanske osobe. Osim što smo se skupili da proslavimo Boga na ovoj svetoj misi, mi imamo osim svete mise i obred drugog jednog sakramenta, to je prvi sakrament koji mi primamo, obred krštenja. Ovdje imamo 10 djece koji se pripremali nekoliko dana, koji su poučavani i pokazali su dobro znanje u ovoj vjeri koji žele danas primiti. Samo krštenje je oslobođenje, prvenstveno je učinio Adam i Eva, prvi ljudi, grijeha neposlušnosti prema Bogu. Krštenje je oslobođenje i drugih grijeha, ako ih imamo mi. Znači, svih grijeha koji imamo, osim istočnoga, svi se oslobađaju na krštenju. Krštenje je ujedno, zazivajući Presveto Trojstvo, podjela od tog istog Presvetog Trojstva, od našeg Boga i milosti. Time postajemo djeca Božja i time se ujedno uključujemo u našu svetu katoličku i apostolsku crkvu, našu rimokatoličku crkvu, rimokatoličku vjeru. Tako da krštenje je na više načina nama značajno, ne samo za ovu djecu, njihove najbliže roditelje, nego za cijelu našu crkvu.
To je za nas veselje, slavlje, jer po krštenju pribrajaju se novi članovi u našu vjeru, u našu zajednicu, u našu crkvu. Sad na početku samo primanje djece na ovaj obred, poslije slijedi sveta misa, koja će danas pristupiti i biti krštena. Imamo Vedrana, Krešimira, Božu, Danu, Pavića, oni neki način tako su i zvali, ili Tadića po majici. Imamo Tamaru Nikolić, Sašu Stojaković, Vedrana Stojak, Dalibor Matičević, Žana Divković i Žarko Divković. Ja se obraćam prvenstveno roditeljima i kumovima, jer su ipak oni mali i za njih su odgovorni njihovi roditelji i kumovi koji im kumuju na krštenju. Roditelji i kumovi prisutni ovdje s djecom, što tražite od crkve Božje za svoju djecu? Roditeljima. Roditelji, vi tražite krštenje za svoju djecu. Znate li da se time obavezujete da ih odgajate u vjeri kako bi živjeli prema Božjim zapovjedima, ljubili Gospodina i svoga bližnjega kao što nas je Krist učio? Jeste li toga svjesni? I vi, kumovi, jeste li pripravni pomagati roditeljima ove djece u njihovoj zadaći? Draga djeco, kršćanska vas zajednica prima s velikom radošću. U njezino vas ime znavednuje znakom križa. Sad ćemo nastaviti sa svetom misom. I na zemlji mir ljudima dobre volje, hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, si jedini Gospodin, i jedini svevišnji Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, slavi Boga Otca. Pomolimo se. Bože Oče, poslao si na svijet svoga Sina, riječ istine i Duha posvjetitelja, da ljudima objaviš tajnu svoga života. Udijeli nam da ispovijedamo pravu vjeru, priznajemo slavno i vječno trojstvo, te se klanjamo tebi svemogućem jedinomu Bogu, po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralji u jedinstvu Duha Svetoga Boga, posle vijeke vjekova. Poslušajmo sada Božju riječ, poruku Božju koju nam upućuje danas. Čitanje knjige Izlaska. Oni prođe ispred njega te se javi: Gospodin, Gospodin,
Bog milosedan i milostiv, spor na sržbu, bogat ljubavlju i vjernošću. Mojsije s mjesta pade na zemlju i pokloni se. Onda reče: Gospodine moj, ako sam stekao blagonaklonost tvojim očima, onda, o Gospodine, pođi s nama. Premda je narod tvrde šije, blagoslovljen budi Gospodine Bože Otata naši, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen budi u domu svete slave svoje, hvaljen i slavljen do vijeka. Blagoslovljen budi na prijestolju kraljevstva svoga, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen ti što istražuješ bezdane i sjediš nad kerubima, hvaljen i uzvisivan do vijeka. Blagoslovljen budi na svodu nebeskome, hvaljen i slavljen do vijeka. Čitanje druge poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, radujte se, usavršujte se, tješite se, složni budite, mir njegujte i Bog ljubavi i mira bit će s vama. Pozdravite jedni druge svetim tjelovom, pozdravljaju vas svi sveti. Milost Gospodina Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Bogu koji jest, koji bijaše i koji dolazi. Gospodin u ono vrijeme rekao: vjeruje u njega, ne osuđuje se. Ako ne vjeruje, već je osuđen, što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima Svetoga Evanđelja neka se izbrišu naši grijesi. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. Hvala Isusu Marija. Ko može sjesti, nek sjedne. Draga braćo i sestre, evo danas slavimo veliku svetkovinu, ako možemo reći, svetkovinu presvetog trojstva. Mi inače svaki dan, posebno svake nedelje, slavimo našeg trojedinog Boga. Ali danas crkva stavlja pred nas ovu svetkovinu da o njoj malo više razmišljamo, da razmišljamo o toj prvoj i temeljnoj istini naše vjere. Da, razmišljajući, preispitamo svoj odnos prema Bogu, da preispitamo svoju vjeru. Da li mislimo da svoj život onaj žive u zajedništvu presvetog trojstva? Ovu svetu misiju smo, kao i svaku drugu, započeli zazivom osoba presvetog trojstva. Započeli smo zazivom, a završavamo je dajući slavu Bogu Otcu i Sinu i Duhu Svetom. I ne samo misu, nego i svaku našu molitvu i svaki naš rad trebamo započeti zazivom presvetog trojstva i završiti zahvalom, slavom presvetom trojstvu. Mi to, nadam se, često u praksi činimo. Najčešće, kad god se prekrstimo, zazivamo presveto trojstvo. Ali, da li mi stvarno razmišljamo tada, kad spominjemo imena osoba presvetog trojstva, da li smo svjesni i razmišljamo čija to imena mi tada zazivamo i spominjemo? Jesmo li svjesni i koliko
kada izgovaramo u ime Oca, da tada zazivamo Boga Oca, koji nas neizmjerno ljubi. Sa Krista na ovu djecu koje će primiti milost krštenja, na njihove roditelje, kumove i na sve koji su već kršteni. Za ovu djecu, da ih u sjaju tajstva smrti uskrsnuća svoga krštenjem na novo rodiš i pribrojiš svoje crkvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ih krštenjem i potvrdom učiniš vjernim učenicima i svjedocima svoga evanđelja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da ih svetim životom privedeš k radostima nebeskog kraljevstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za roditelje i kumove ove djece, da njihov život bude ovoj djeci živi primjer vjere, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za njihove obitelji, da ih uvijek čuvaš u svojoj ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nas ovdje, da obnoviš u nama milost krštenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući vjekovječni Bože, ti si na svijet poslao svoga Sina, da odagna od nas moj sotone duha zloće, čovjeka da otme tami i prenese u divno kraljevstvo tvoje svjetlosti. Smjerno te molimo, oslobodi ovu djecu ljage istočnog grijeha, učini ih hramom svoga veličanstva i podaj da se u njima nastani Duh Sveti po Kristu Gospodinu našem. Amen. Branila vas sila Krista Spasitelja koji živi i kralje u vijeke vjekova. Amen. Blagoslov vode. Pod tajstvom vode Bog daje svoj život onima koji vjeruju. Probudimo dakle svoju vjeru jednodušno ga molimo da se ova djeca nanovo rode iz vode i Duha Svetog. Oče blagi, ti si dao da iz krsnog studenca u nama prodre novi život božanskog sinovstva. Blagoslovljen Bog u vijeke. Blagoslovljen Bog u vijeke. Ti si krštene i nanovo rođene iz vode i Duha Svetoga u Sinu svome Isusu Kristu u jedan narod dobrostivo sabrao. Blagoslovljen Bog u vijeke. Ti u naša srca ulijevaš duha svoje ljubavi. Njime nam slobodu daruješ da uživamo tvoj mir. Blagoslovljen Bog u vijeke. Ti odabireš krštenje da u radosti navijeste Kristovu blagovijest svim narodima. Blagoslovljen ovu vodu. Njome će se krstiti tvoje sluge, to su i u vjeri crkve pozvao na kupe preporodnu, da imaju vječni život po Kristu Gospodinu našem. Sakramentu krštenja od Božje ljubavi, novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ih nastojite tako odgojiti u vjeri da se božanski život u njima očituje i očuva od zaraze grijeha, da iz dana u dan raste. Ako dakle vođeni vjerom spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite se svoga krštenja, odrecite se grijeha, ispovedite vjeru u Krista Isusa, vjeru crkve u kojoj se vaša djeca krste. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričete li se zavodljivosti zla, da vas grijeh ne nadvlada? Odričete li se sotone začetnika i vođe grijeha? Vjerujete li u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera crkve. Njom se dičimo, nju ispovjedajmo u Kristu Isusu Gospodinu našem. Amen. Sad ću ja svako pojedinačno prozvati, pa ćemo krštavati jedno po jedno. Hoćete li dakle da Vedran Pavić primi krst u vjeri crkve, što je sada svi zajedno ispovjedili smo? Vedran
ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Duha Svetoga. Amen. Saša, Saša, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vedran, Vedrane, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dano, Dano, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Daliborka, Daliborka, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Žarko, Žarko, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Žana, Žana, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući Bog, Otac Gospodina našeg Isusa Krista, oslobodio vas grijeha i nanovo vas rodio iz vode i Duha Svetoga. On vas maže krizmu spasenja da se pribrojite njegovu narodu i ostanete udovi Krista svećenika, proroka i kralja za vječni život. Amen. Djeco, postali ste novo stvorenje i Krista ste obukli. Bila ova bijela haljina znakom tog dostojanstva, potpomognite riječju i primjerom svojih najbližih, donesite neokaljanu u vječni život. Amen. Primite svjetlo Hristovo. Možete da, ajde, Vašoj se brici, roditelji i kumovi povjerava da podržavate ovo svjetlo. Djeco vam je Krist prosručen Gospodinu kada dođe. U Krista ste se krstili, Krista ste obukli, aleluja, aleluja. Nastavljamo sa svetom misom. Blagosloven si, Gospodine, Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. On plod zemlje i rada ruku čovječi ostaće nam kruhom života. Blagoslovljen Bog uvijek. Tajstvo i vode vino činovi vječna Isusa Krista, koja se goste su djela.
Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ono plod trsa i rada ruku čovječi i postaće nam biće duhovno. Blagosloven Bog u vijeke. Primi nas, Gospodine, duhom ponizi i srcem skruši, ne bila da nas naša žrtva pred Tvojim licem takva da se svidi, Gospodine Bože. Operi me, Gospodina, mog bezakonja i od grijeha me moje očisti. Molimo, braća i sestre, da naša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine Bože naš, zazivamo Tvoje sveto ime da posvetiš ove darove, učini da i mi postanemo vječni prinos Tebi, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodi s vama. Govori srca. Gospodine, sveti Oče, Vsemogući i vječni Bože, Ti si sa Sinom svojim i s Duhom Svetim, jedan Bog, u trojstvu osoba jedne božanske naravi. Ti si objavio da je ista slava u Tebi, u Tvome Sinu i u Svetom Duhu. Zato ispovijedamo vjeru u pravoga, vječnoga Boga i častimo u jednoj biti tri osobe jednakog veličanstva, koje hvale anđeli i arkanđeli, kerubini i serafini, koji ne prestaju svaki dan klicati, pjevaju da je zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodne, Hosana u visini. U istinu sveti, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo proslom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kaleš, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga zaveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dan bez spomene smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasitelja. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve.
pružite taj mir jednim drugima. Gospodine, nisam dostojan da uđeš otkro moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pričešćemo dolu po sredini, pa ako ima malo dolu zvuče da mu da je lakše. Yeah.
svetim Tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Amen. Budući da ste sinovi, odasla Bogu srca vaša, duha Sina svoga, koji kliče Aba, Oče. Pomolimo se! Ustanite kad nam molite. Gospodine Bože naš, daj da nam bude na spasenju tijelu i duši ova pričest i vjera u Tvoje vječno trojstvo i jedinstvo, koje smo ispovjedili o Kristu Gospodinu našem. Sad poslušajmo župne obavijesti sa naše svijesti. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se, milost svoju molimo Te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelom na vještenju spoznali utjelovljenje Hrista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu slavu uskrsnuća privedeni budemo o istom Hristu, Gospodinu našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i uzdržati. Za naše pokojne, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlost vječna neka im svijetli. Počivali u miru. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Braćo, predajmo vas milosrđe dobroti Boga Otca Svemogućega, njegova Sina jednorođenca i Duha Svetoga. Neka On čuva vaš život, da svi hodite u svjetlu vjere, svi postignete. Onjamo Ti se, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i u svim crkvama Tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo Tebe, jer si po svetome križu svom svijet otkupio. Ime Otca i Sina i Duha Svetog. Hvaljen Isus i Marija na spasenje. Opet
Jesam, bila sam. Da, da ga... A gori crkva. Evo je neko uzeti. Evo je neko uzeti baš ovaj. I ste ušla sad. Vedrane, vodi vama, ja tebi nisam ni čestitao. Glavan gledaj u mene kad čestitaš. Trebali ste vi nas dole zvati da ste častili. Ja sam čestio i samo...